Zaj knjiga u suradnji s Katedrom Čakavskog sabora Roči i Staroslavenskim institutom dobila je ekskluzivna prava za izradu faksimila, najvjernije kopije misala kneza Novaka. Najkvalitetniji papir i teleća koža samo su neki od razloga što jedan primjerak postiže cijenu od 20.000 kuna koju je za sad platilo 110 institucija i kolekcionara. Riječ je o čak 500-tinjak likovnih elemenata. Svi su oni ispunjeni zlatom. Tako da, gotovo svi, tako da možemo reći da je riječ o zlatnoj knjizi zlatnog doba hrvatskog glagoljaštva. Misal skriva intrigantnu priču o knezu Novaku Disislaviću, koji je posve netipično u doba ratova i dvorskog života, umjesto da zamoli pisare, 1368. sam rukom ispisao misal nakon godina planiranja. Knez Novak je bio očito toliko uredan i pedantan, ali prije svega izrazito talentiran čovjek koji je znao cijeli tekst misala rasporediti u dva stupca po stranici, pri čemu je svaki stupac po 29 redaka i sva su slova podjednake veličine. Ne iznenađuje što je gotovo savršeni rukopis ovog velikaša poslužio kao svojevrsni font za prvu hrvatsku tiskanu knjigu, misal po zakonu rimskog dvora. Ona daje, ja bih rekla već po samo ovih nekoliko elemenata, dovoljno pokazatelja zbog čega trebamo biti ponosni da smo takvu knjigu već imali u to doba. Svi oni koji bi je željeli vidjeti uživo, moći će to učiniti u Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici, te još nekima koje čuvaju svoj primjerak. Ali tu sigurno ne završava priča o knjizi koja je nakon 201. godine vraćena u Hrvatsku.